Pred blagdansko je vrijeme. Ulice i trgovi, izlozi i mnogi domovi već su ukrašeni božićnim drvcima, lampicama, adventskim vijencima. No božićni ugođaj uz malo neopreznosti lako se može pretvoriti u tragediju, upozorava Hrvatska vatrogasna zajednica. Osim toga, sezona je grijanja, pa i zbog neodržavanja ložišta i dimnjaka vatrogasci svakodnevno interveniraju. O opasnostima koje vrebaju u ovo doba godine i o tome kako spriječiti požare, razgovaramo s primorsko-goranskim županijskim zapovjednikom Mladenom Ščulcem, koji je u našem riječkom studiju. Dobar dan, dobrodošli u program HRT 4. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, prije svega, je li protekla noć i ovo prije podne mirno u vašoj županiji? Vidimo u Rijeci kiša. Da, u Rijeci za promjenu kiša pada. Ono što treba naglasiti da smo imali samo dvije intervencije tijekom noći, tako da je situacija jako dobra i povoljna. Evo, dakle, rekli smo u uvodu, božićna drvca ukrašavaju se iz godine u godinu, čak i sve ranije. Želimo da nam naravno budu što ljepša, da si dom ili poslovni prostor ukrasimo, da nam bude lijepo, da imamo lampice i sve je dobro zapravo dok je ta naša blagdanska dekoracija pod nadzorom. Svakako treba naglasiti da mi apeliramo na naše građane da pripaze kada izlaze van iz prostora koji koriste, da pogase svijeće, da isključe struju, jer one znaju biti uzročnik velikih požara. Ono što treba naglasiti da svugdje se nalaze te božićne dekoracije koje su suhe, da li su od prirodnih ili umjetnih materijala, ako dođe do požara, onda se intenzitet požara jako brzo širi jer je unutra u zatvorenom prostoru, jer je jako suh materijal i kad dođe do takvog požara, sve ono što je unutra predstavlja gorivi materijal. Da, i plastika, i borove iglice, drvo zapravo jako lako planu. Ono što je da uz to apeliramo da svakako prskalice koje se koriste, koje su ukras lijepo za vidjet, svakako ne stavljaju unutra na boriće, ne stavljaju na novogodišnja drca, jer ono što treba reći, te iskre mogu jako brzo zapaliti borić i krenuti u nekom neželjenom smjeru i u nepotrebnoj intervenciji. Prvo sam vas to htio i pitati. Dakle, u smjernicama Hrvatske vatrogasne zajednice građanima stoje i prskalice da se ne stavljaju, ne pale na borovima. Dakle, netko to zaista radi? Pa praksa je pokazala da u ovo doba godine svi smo nekako onako lijepo uzbuđeni da se koriste takve situacije da puno puta nepažnja koja misli da se to nešto dešava nekome drugom, zna izbjeći kontroli i onda kada krene do takvih požara, onda su to požari koji se jako brzo šire, koji se, ukoliko su starije zgrade, šire daleko više i onaj naš ugođaj u domovima koje su nešto najvrijednije što smo radili, jako brzo odlazi u tešku i tužnu situaciju. Lampice zapravo se vrlo različite mogu pronaći na tržištu, od jeftinijih do skupljih, vrlo često uvozne iz nekih dalekih zemalja, upitne kvalitete. I to je isto jako važno naglasiti, lampice moraju biti ispravne, jer i najmanje nekakav kratki spoj, ako nam jedna žaruljica ne radi, može zapravo uzrokovati požar. Stari lanci, odnosno starija proizvodnja novogodišnjih lampica je ta gdje kablovi nakon nekog vremena zbog topline znaju se rastopiti, može doći do iskrenja. I ono što je kod svih tih uređaja, postoje i oni mali trafo uređaji koji smanjuju napon na nižu voltažu. Nakon nekog vremena, nakon nekoliko godina, oni se znaju pregrijat, zagrijat i od tog dijela može doći do požara. Svakako, preporuka je kada odlazimo kod naših susjeda u posjete, čestitanja, da pogasimo svjećice, da izvučemo trafo uređaje, da isključimo sve te uređaje van iz struje i onda da krenemo tek u posjete i čestitanja tih naših blagdana. Zapravo vrlo jednostavne i zdravorazumske preporuke da bismo se zaštitili od neželjenih događaja, od velikih požara, moguće katastrofe. Zapravo dobar podsjetnik da svakodnevno o tome trebamo razmišljati. Je li ove godine već na vašem području bilo požara koji su, eto, uzrokovani na ovaj način?
Pa za sada nije bilo. Nadamo se i nastojat ćemo da ostane tako. Apeliramo na sve građane, ukazujemo na te stvari gdje situacija kada krene u jednom neželjenom smjeru onda nastaju daleko veće tragedije. Prije par godina imali smo vezano uz to i smrtne slučaje, znači da izbjegnemo moramo obratiti pažnju koju u svim drugim stvarima. Preventiva je osnov dobrog i sigurnog života. I zapravo jedna od vaših uloga je svakodnevno obučavati građane i ovom preventivnom djelovanju, ali i što učiniti kada se požar dogodi, kada dakle požar krene u konkretnom slučaju električna nekakva instalacija, što učiniti kada eto uočimo plamičak 2 na našim lampicama na boru? Prvo što možemo napraviti je da nazovemo broj 193 ili broj 112, da prenesemo obavijest da se dešava požar. Druga stvar koja je, ukoliko imamo vremena, izvučemo prekidače iz električne instalacije, a svakako ako moramo napustiti prostor u kojem smo boravili, zatvoriti vrata prostorije iz koje izlazimo, jer onda ćemo donekle uspjeti usporiti širenje požara. Štete će biti daleko manje. Ali prvenstveno prije svega apeliramo da građani pregledaju, vide i da rade to na jedan siguran i kvalitetan način. I u slučaju požara, dakle, samo ako procijene da će sigurno moći nešto učiniti, ako ne bježe iz prostora, pretpostavljam. Tako je, maknuti se iz prostora jer prilikom požara nastaju i različiti produkti dima, produkti gorenja znaju biti ugušujući i otrovni. I ono što je kad smo izloženi tome, mi možemo pasti u nesvijest, zaraditi opekotine, a bitno je da u takvom slučaju, ukoliko napuštamo prostor, da prvenstveno mislimo o našim najbližima, o našoj djeci i da izađemo iz tog prostora čim prije na siguran način, obavijestimo postrojbe koje su u mogućnosti doći i intervenirati. Ono s čim se vatrogasci ne samo u Primorsko-goranskoj, ne samo u Hrvatskoj, nego diljem svijeta susreću u ovo zimsko vrijeme, zapravo su požari dimnjaka. Najčešće rutinske intervencije koje se također uz malo nepažnje ili ako se kasnije uoče mogu prerasti u veliku tragediju. Svakako požari dimnjaka su najčešći u starijim zgradama. Požari dimnjaka nastaju zbog nakupljanja čađe u dimovodnom kanalu. Temperature koje nastaju u dimnjacima su negdje od 800 do 1000 stupnjeva Celzija, znači jako visoke temperature. Za naglasiti je da mi požare dimnjaka možemo preventivno sprečavati tako da čistimo čađu iz dimovodnih kanala, a to svakako znači da sada u prvom, drugom mjesecu kada se je nakupila čađa iz prethodnih 10. i 11. mjesec, da ju uklonimo i da smanjimo mogućnost nastanka požara u samim dimnjacima. Problematične su stare zgrade, problematične su te stare zgrade koje imaju drvene grede ugrađene u dimnjak, a takvi požari se jako teško i detektiraju, vide, a preventiva je tu koji u svim drugim stvarima je jedina siguran i kvalitetan način. Zapovjednik ste u Primorsko-goranskoj županiji, dakle i Gorski kotar, gdje su temperature poprilično niske. Mnogi imaju nekakve drvene kućice, vikendice i na takvim mjestima zapravo često dolazi do onih, barem u smislu materijalne štete, najvećih posljedica. Kad se i zapali nekakva peć, nekakvo ložište, dimnjak, vrlo često netko ostane bez cijele kuće. Da, tu su štete općenito gdje se nalaze drvene nastambe, gdje se nalaze prostori u kojima se požar brzo širi. Štete nastaju velike. Ono što je da uvijek treba određeno vrijeme da se dođe na mjesto intervencije i kad se dođe na mjesto intervencije onda se nastupa sa gašenjem. Svakako treba naglasiti da u takvim objektima treba pojačano napraviti nadzore, treba češće čistiti dimnjake, treba uklanjati svu moguću gorivu materiju koja se nalazi u sam dimnjak i kontrolirati svakih par godina u kakvom stanju su drvene grede, a i sama druga građa koja se nalazi uz sam dimnjak. Puno se toga naravno vrti oko preventive, oko pažnje, oko razmišljanja o tome što radimo, pa tako i sljedeća tema, sljedeća, ajmo reći, vrsta požara u ovo zimsko doba godine i odlaganje pepela iz nekakve peći, iz kamina, isto tako može biti vrlo opasno.
U njima se često, u pepelu se često nađe i koji komadić žara koji jako dugo ostane zapravo aktivan i ako je vrijeme vani suho, uzrokuje požar, možda ne u kući, ali stradaju i kontejneri, često automobili. Da, to je posljedica od našeg loženja, ono što je i što su nas te klimatske prilike, neprilike natjerale da se opet okrenemo drvu kao gorivom materijalu. On ima svoju dobru stvar, lijepo je za vidjeti u peći, grije, ugodno se osjećamo. Neugodne posljedice toga su da imamo žar koji ostaju u pepelu. Kad taj pepel iznesemo van, svakako bi trebalo ga zadržati u određenim metalnim spremnicima da se pepel ohladi, da ga odložimo nakon 24 sata u spremnike za otpad. A praksa je nažalost pokazala da dosta ljudi odlaže taj pepel, ne primijeti ni žar unutra. Kontejneri za otpad najčešće su izrađeni od plastike. Ta plastika je isto tako gorivi materijal. Kada dođe do takvih slučajeva, zna se zapaliti sama kanta, sve ono što se unutra nalazi. Imali smo primjera gdje je stradalo 3 do 4 automobila koja su se bila nalazila uz te spremnike. Znači, preporuka je da kada čistimo pećina drva, kada izvlačimo van pepel i žar, pustimo da odleži 24 sata i onda tek na siguran način odložimo u spremnike za otpad. I još jedna blagdanska tema, pirotehnika, konkretno petarde su zabranjene sada tijekom cijele godine, međutim dio građana vjerojatno će ih koristiti kao i svake godine do sada oko Božića, uoči nove godine, tijekom dočeka također. Međutim, vatrometi su dopušteni i oni vatrogascima, pogotovo ako je uoči ovog blagdanskog vremena bilo suho, stvaraju zapravo puno problema, što s požarima na otvorenom, ali zapravo mogu i pasti na balkone, krovove i tako isto uzrokovati požare. Ono što savjetujemo našim građanima da ukoliko koriste vatromete, obrate pažnju, jer taj materijal negdje mora pasti u žarenje, gorivje. Imali smo par primjera ono što je kada padnu na balkon ili padnu na robu koja se suši da uzrokuju požar, te svakako treba obratiti pažnju ukoliko se nalaze negdje blizu mora, blizu jezera, da usmjere da taj vatromet pada prema vodi, a svakako je da ukoliko opaze da nastane požar, da odmah dojave o čemu se radi i gdje je gori, na kojem predjelu. Evo dakle, ovaj prvi veći dio razgovora bavili smo se ovim blagdanskim, zapravo prigodnim temama, upozoravanjem građana preventivom, ali za vatrogasce naravno to znamo nema odmora nakon one ljetne požarne vruće sezone. Došla je ona velika kiša, zapravo nezapamćena količina kiše u Primorsko-goranskoj županiji. Može jedan osvrt na recimo ta dva dijela godine? Ono što se može reći da smo imali izuzetno napornu ljetnu sezonu, da je bilo daleko više intervencije nego proteklih godina. Za naglasiti je da se je čitav sustav vatrogasca napregnuo do krajnjih granica, da je zajedno sa zrakoplovima jako brzo reagirao, gasio požare. Svakako je za naglasiti da je bilo i puno požara koji su zbog topline se daleko brzo širili. Ove godine u Primorsko-goranskoj županiji imali smo 60 dana velike i vrlo velike opasnosti, što znači da sve te dane smo imali ophodnje na terenu. Naprezanje je bilo jako puno. Ukazivali smo i ukazujemo građanima da je preventiva i u ovom dijelu najbitnija i gdje trebamo obratiti pažnju svi na to, jer požar kad se širi ljeti po ovim visokim temperaturama izuzetno brzo gori i dolazi do ugrožavanja stambenih objekata. I s te strane, na kraju sezone, prije 15 dana, imali smo sastanak u vatrogasnom operativnom stožeru Republike Hrvatske gdje radimo na programu aktivnosti na poboljšanju svega toga u 2023. godini. Za naglasiti je da te klimatske promjene koje su naglašene u visokim i velikim temperaturama u ljetnom požarnom periodu pojavile su se u ovom drugoj situaciji sa velikim brojem padalina, velikih količina padalina na jednom malom mjestu, ograničenom mjestu. Konkretno riječ je bilo kod nas u našoj županiji u dvije velike situacije. Prva je bila u gradu Rijeci kad je pala jako velika količina kiše, blizu 300 litara
po metru četvornom, gdje je Rijeka zbog konfiguracije, kao i svi drugi primorski gradovi, kod pljuska kanalizacija ne stigne povući u sebe te količine vode i gdje je, nažalost, došlo do smrtnog stradanja jedne osobe. Sve vatrogasne postrojbe sa područja grada Rijeke bile su na terenu, znači izašli su sa svojim maksimalnim snagama. Ono što je za naglasiti da je bio i dio podzemne garaže, peta etaža poplavljena gdje je posle vršeno ispumpavanje i ta situacija s intervencijom protegnula se na dva do tri dana, zavisno o tome gdje se nalazilo mjesto gdje se vršila intervencija. Druga velika padalina bila je na otoku Krku, u gradu Novom i Brbiru, gdje je isto tako došlo do ekstremnih padalina, gdje se digno i nivo mora, znači svugdje kada se dešava tako, dolaze velike količine kiše, dolazi do porasta mora i gdje jednostavno se, ukoliko preventivno nismo napravili prije, očistili kanale, pripremili samu kanalizaciju, možemo sanirati tek nakon što je prošao onaj velika količina vode dok se je ispraznila iz tog prostora. U svemu ovom što ste naveli, zapravo i uvijek znamo da su vatrogasci spremni i na ono što mogu i na ono što ne mogu očekivati. Zato je naravno zaslužna i svakodnevna vježba. Osim toga što svaka postrojba, svaki DVD ima nekakav svoj prostor za vježbu, Primorsko-goranska županija ima i veliki poligon u Šapjanama od iznimne važnosti. Primorsko-goranska županija od Republike Hrvatske preuzela je prostor u Šapjanama, bivše vojarne Boršt, veličine 16 hektara, gdje sa godinama vršimo unapređenje tog prostora. Preuzeli smo zgradu, izvršili smo energetsku obnovu, vršimo obuku naših vatrogasnih postrojbi i vršimo obuku vatrogasaca u sklopu državne vatrogasne škole. Izuzetno bitan prostor gdje možemo raditi na ruševinama, pripremiti se za rad u ruševinama, podupiranje, izvlačenje osoba, izvlačenje životinja iz tih prostora. Nalazi se isto tako i simulator za gašenje požara u zatvorenim prostorima i kao takav to je jedan izuzetan prostor gdje vršimo obuku naših vatrogasnih postrojbi, ali isto tako i obuku drugih postrojbi iz Republike Hrvatske pa i šire. Ono za naglasiti je da je takav jedan prostor izuzetno bitan jer mi u sadašnjim gradovima ne možemo raditi i ne možemo raditi vježbe koje trebaju trajati više sati pa neki put i više dana da vidimo šta nam se dešava i kako trebamo postupati u samoj intervenciji koje znaju trajati i dulje vrijeme. I taj projekt naravno nije još dovršen, još će se toga u Šapjanama graditi. Pa projekt je taj koji je jako dugotrajan, nalazi se gore prostori za gašenje prostora u tunelima, na željezničkim prugama. U tijeku je sada priprema za izgradnju vatrogasnog tornja, znači nama je to sada ključan objekat jer vršimo obuku vatrogasaca za rad na visinama. Objekat izgleda kao jedan neboder od 5 katova gdje vatrogasci rade uvježbavanje penjenja sa ljestom kukačom, izlaženje iz objekta sa užadi, gdje se radi spašavanje sa visine, spašavanje iz dubina, znači sve one situacije koje u stvarnosti mogu nam se desiti, a mi jedino na takav način možemo se pripremati sa simulacijama koje su čim bliže stvarnosti. I još na kraju, vrlo kratko, ima li interesa za postati vatrogasac? Koliko to mlade zanima? Pa najčešće u vatrogasnu školu upisuju se pripadnici koji su prošli kroz vatrogasne postrojbe kao vatrogasna mladež. U tijeku je kod nas sada 12. generacija koja se školuje. Godišnje školujemo od 25 do 30 vatrogasaca u odjeljenju Rijeka. Treba naglasiti da na nivou Republike Hrvatske sjedište škole u Zagrebu, odjeljenja su u Rijeci, Splitu i Osijeku i svako odjeljenje ima otprilike jednu do dvije grupe. Na razini Republike Hrvatske školuje se oko 200 do 250 vatrogasaca godišnje, zavisno od zainteresiranosti naših polaznika. Prekvalifikacija je, mi ko predavači gledamo i nastojimo prenijeti to znanje na njih, da vide, da probaju i da onda izađu van kao kompletni vatrogasci.
Njima i svima koji već to jesu, želimo svakako što manje intervencija, što više vježbe u što opremljenijem, što boljem poligonu u Šapjanama i kao što rekli smo u njihovim postrojbama. Vama hvala na ovom gostovanju. A našim građanima naravno još jedan poziv na oprez u ovo blagdansko vrijeme da paze na lampice, borove i sve ostalo što može izazvati požar. Gospodine Šulac, hvala i doviđenja do neke sljedeće prigode. Hvala vam lijepo.